Vi možete raditi od bilo kuda, to je nevažno. Ono što je bitno, to je da imate neki osjećaj za probleme i ako će i biti nekih zadataka, onda zadaci čovjek biti vrlo kratki, zahtijevat će neki osjećaj i razumijevanje, razmišljanje. Naprimjer, ovdje imamo jednog punoglavca koji je od stakla. I sada, kad ja pritisnem čep ovdje, on tone. Zašto? Tu nema nikakve misterije. Vidite, čep se može otvoriti. Unutra je tekućina. Kad se čep pritisne, punoglavac će potonuti. Zašto? Tako je, zbog tlaka. To je pretty obvious i očito. Ali koji je fizikalni mehanizam, zašto zbog tlaka? To se dogodilo s tim tlakom. Mislim da nisam čula, da sam zamolila da glasim. Tako je, da, molim, glasnije. Tlak raste gdje? Osnovna stvar koju smo imali kod vode, na primjer, i kod ovakvih kompaktnih tekućina je da su one prilično nestlačive. A ako bi narastao tlak u tekućini i samo u tekućini, onda punoglavac ne bi potonuo. Zašto ne bi potonuo? Koji je princip isplivavanja punoglavca na površinu? Uzgon. Tako je. Dakle, ako bismo mi gustoću vode povećali, onda bismo povećali uzgon, a ne smanjili. Međutim, ja ovdje smanjujem uzgon. Zašto? Kako? Raste tlak u punoglavcu. Ne. Mislim, to je točno da raste tlak u punoglavcu, samo je to irelevantno zbog toga jer je punoglavac napravljen od stakla, on je šupalj unutra, zrak je unutra i djelomično je točno, samo to je toliko zanemariva komponenta da nije esencijalna ovdje, nego? Kažem, to je točno, malo poraste tlak, ali je irelevantno za uzgon. To je bitno za uzgon. To što, tako je. U kom smislu? Istisnute tekućine. Tako je. Dobro, i? I sada ono što je Onda je tekućina neslačiva, ali s punoglavcem se događa što? Volumen se taj smanji. Bravo, bravo. Smanji se volumen i na taj način se smanji i uzgon. Jer je manja količina istisnute tekućine, manja je masa ekvivalentna tekućini koja je na mjestu punoglavca, jer je manji volumen punoglavca, dakle manji uzgon i punoglavac će potonuti. Evo, jedan kandidat za ispit 9. Dobro. Onda, na primjer, ja mogu staviti neki od videa i pitati vas što je to. Na primjer, stavim video gdje je prikazan onaj motor koji se ovdje okretao kao žica oko baterije na neodimijskom magnetu. I kažem homopolarni generator. I sad kažem ovako, ako je disk radijusa 4 cm i ako imamo složeni i ozbiljni homopolarni generator koji se okreće kutnom brzinom od 10.000 radijana u sekundi. U magnetskom polju jakosti 5 Tesla, koliki je napon koji ćemo dobiti? Sad je pitanje kako to možemo izračunati i koju formulu trebamo primijeniti, koja sila je tu prisutna, koja je osnovna sila koja djeluje na naboj u gibanju kroz magnetsko polje. Lorentzova sila, tako je. U ovom slučaju ćemo imati Lorentzovu silu koja ima opći oblik QVXB. U našem slučaju će to biti omega RBQ. Sada, za naš disk imamo vezu između kutne brzine i obodne brzine i radijusa. V je omega R. Prema tome,
iz ovog slijedi konkretni oblik. I sad je pitanje zaključivanja. Kako ćemo dobiti napon iz ovog izraza? Što tjera naboje kroz vodič? To smo puno puta radili. Mi smo govorili da kad imamo jednostavno naboje na nekom vodiču, da onda u principu unutrašnjosti vodiča nema elektrostatičkog polja, ali kada promatramo vodič u strujnom krugu, onda postoji električno polje koje uzrokuje gibanje naboja u tom vodiču. Ili napred natrag u slučaju izmjenične struje ili u jednom smjeru u slučaju istosmjerne struje kao ovdje. I to polje je po definiciji što? Omjer sile i naboja. A naboj je de facto naboj elektrona koji su u žici. Ne? Ovdje imamo silu, treba nam samo polje. Polje je jednostavno F kroz Q. Drugim riječima, za naš slučaj to je BR omega. I sada trebamo napon. Koliki je napon? Opet po definiciji, koja je ono veza između, u elektrostatici između električnog polja i potencijala? Ili sile i potencijalne energije? To je za kondenzator, ne? Ali u elektrostatici kad gledamo Coulombovu silu, nešto takvoga, ali diferencijal potencijala je, tako je, električno polje, tako je, bravo. Dvostruki kandidat. Kad promatramo to polje, ono je uzrok gibanju i dobivamo potencijal, tako da kad napišemo, recimo da je R jednako A na kraju, dakle da je maksimalni radijus A i to nam je napon. Kako to možemo shvatiti? To možemo shvatiti tako kada pomnožimo cijelu ovu jednadžbu sa Q, na primjer, onda dobivamo potencijalnu energiju, to je rad, kao integral od E puta Q, a to je sila. Dakle, rad je sila po nekom putu. To je smisao ove jednadžbe, to je rad po jediničnom naboju. Dakle, ovo je rad po jediničnom naboju. I prema tome odgovor je da je to dalje jednako integralu od 0 do A omega R BR0 DR R0. To jest, kad izračunamo taj jednostavni integral, to će biti omega A kvadrat B kroz 2. Kad uvrstimo brojeve unutra, to je 40 volti. Ali tu su bitna ta elementarna zaključivanja oko odnosa potencijala, polja, sile, potencijalne energije. A onda, na primjer, imamo kocku leda, posudu. Ovo je kocka leda. Masa je 30 grama. Temperatura je 0 stupnja Celzijusa. Masa vode je 800 grama. Temperatura je 30 stupnja Celzijusa. Sada stavimo led unutra. Što će se dogoditi? Tako je. Otopit će se, jasno. E, ali kolika je konačna temperatura vode? Ima formula, da. Ali bez formule. Što se događa? 3,5. Dobro. Sad ajmo pogledati što se događa. Imamo latentnu toplinu leda. Latentna toplina taljenja leda je 80 kilokalorija po kilogramu. Ovo je sve skupa izolirano. Nakon toga još imamo toplinu koju prima voda koja je bila led i toplinu koju predaje voda. I sada, ako uvrstimo te vrijednosti koje imamo, 0,03 kg puta 80 plus 0,03 puta 1 puta T minus 0, to mora biti jednako 0,8 puta 1 puta 30 minus T.
Odavde slijedi da je ravnotežna temperatura nakon što se sav led otopi 26 stupnja Celzijusa. Ako umjesto 30 grama leda stavimo led mase 300 grama u vodu, onda će jednadžba glasiti ovako. 0,3 puta 80 plus 0,3 puta 1 puta t minus 0 jednako 0,8 puta 1 puta 30 minus t. Rješenje ove jednadžbe je da je t jednako 0 stupnjeva Celzijusa. Što znači da kad ubacimo 300 grama leda u 800 grama vode, mi dobijemo ravnotežnu temperaturu od 0 stupnja Celzijusa, to jest ohladimo smjesu na 0 stupnja Celzijusa. Ovdje vidimo ulogu promjene agregatnog stanja i za ilustraciju pogledajmo što bi se dogodilo kad bismo nalijevali vodu temperature 0 stupnja Celzijusa u našu posudu i koliko bismo vode trebali dodati da bismo temperaturu smjese spustili ili na 0 stupnja Celzijusa. Za to ćemo jednostavno izostaviti član koji sadrži latentnu toplinu i uvest ćemo masu vode na 0 stupnja Celzijusa u našu jednadžbu koja sada izgleda ovako i čije je rješenje t jednako 24 kroz mv0 plus 0,8. Mi vidimo da bismo dobili temperaturu od 0 stupnja Celzijusa, moramo doliti beskonačnu masu vode, što znači da je zadatak neizvediv uz pomoć samo jednog agregatnog stanja, to jest tekućeg agregatnog stanja. Kad ja pustim ovo, onda će kuglica padati. Gdje će završiti? Ravno dolje. Ovdje unutra je. Zašto? Zato jer vrh stupa dimnjaka, na primjer, kad ga rušite, pada brže nego slobodnim padom. Zašto? Zato jer centar mase pada ovdje otprilike slobodnim padom. To jest, centar mase ovdje pada slobodnim padom, ali brzina vrha štapa će biti onda veća jer je na drugom kraju učvršćen. I onda ja mogu dati ovakav problem. Stup visine 10 metara pada iz vertikalnog položaja kao ovdje. Nađite brzinu vrha stupa kojom će on udariti u zemlju. Kako ćemo to izračunati? To je, na primjer, eksplicitno dano na videu. Što moramo uzeti u obzir? Potencijalna energija, neka je to L, to je duljina štapa, dimnjaka, u našem slučaju 10, će biti jednaka kojoj energiji? Dakle, potencijalna energija centra masa, mgL pol, će biti jednaka kakvoj energiji. To su elementi koje vi trebate prepoznati. Biće jednaka kakvoj energiji kinetičkoj, kojoj vrsti kinetičke energije. Koja kinetička energija je ovdje u pitanju? Pa ne može biti kinetička energija slobodnog gibanja centra masa kroz prostor, jer je štap vezan za jedan kraj, nego kinetička energija rotacije. Kinetička energija i omega kvadrat pol. Sad, koliki je i za štap koji učvršće na jednom kraju? Moment inercije. Pa ako i ne znate na pamet, to lako izračunate. 0 do L, x kvadrat, dx, to će biti 1/3 ml na kvadrat. Dakle, V je drugi korijen iz 3GL i to je 17,15 metara u sekundi. Jednostavno, uvijek treba zaključivati, na primjer ovako. Koliko valnih duljina monokromatske svjetlosti frekvencije nije jednako 5 puta 10 na 14 Hz ima na putu duljine 2 mm kroz staklo. Kako ćemo to izračunati? Koliko valnih duljina monokromatske svjetlosti ove frekvencije ima na putu od 2 mm kroz staklo? Kako biste to izračunali? Jel bi to bilo ovako nešto? Frekvencije znamo uglavnom. Možete ponoviti? Frekvencije znamo uglavnom. Tako je. I rezultat će biti kakav? Valna duljina, ovo je L. I što sad?
Jel vi mislite na ovu formulu? Jel bi to bilo rješenje? Sad se trebate sjetiti, što smo ono govorili, koji je glavni problem sa brzinom računanja zbog nekog ograničenja u fajberima? Što se u posljednje vrijeme napravilo da se to ubrza? Kakvi fajberi su u zadnjih par... Molim? Pa da, pa tom se radi. Da. Ali oni imaju problem. Kakav imaju problem, to smo radili. Imaju problem što je svjetlo sporija kroz staklo. Dakle, rade se šuplji optički fajberi u kojima se onda svjetlost širi kao u vakumu, reflektirajući se od stjenki, bivajući ne u staklu, nego u zraku unutar staklenog fajbera. Drugim riječima, mi i kad smo radili Polov eksperiment, radili smo razliku u kakvim putevima, ne geometrijskim putevima, nego optičkim putevima. Treba uzeti u obzir optički put zbog toga jer je onda ovo brzina u staklu, ne u vakuumu. Prema tome, ovo treba pomnožiti sa indeksom loma stakla. I kad to pomnožimo sa indeksom loma stakla, onda dobijemo rezultat. Da li prepoznajete ovaj ovdje setup? Da li znate što je to? To je model za što? To je model za praktički vaš mobitel. To je rezonantni krug gdje se događa što? Kad ja uključim zavojnicu i ove dvije žarulje u strojni krug, onda vidite struja prolazi kroz jednu i kroz drugu žarulju koje su sad u seriji. I kroz zavojnicu kondenzatori nisu uopće priključeni. Kad ja počnem priključivati kondenzatore, onda će se svjetlo u ovoj žaruljici početi smanjivati. I sada mi imamo ovakav strojni krug. Imamo jednu žaruljicu i to je ova ovdje. Onda se naša struja račva i ovdje imamo dvije žaruljice. Onda ovdje je zavojnica, a ovdje su kondenzatori, ali ja ću staviti... Ovdje je 220 V. Ja ću staviti samo jedan kondenzator jer će na kraju biti bitan samo ukupni kapacitet. Sad kao što vidite, struja je još slabija. Sad je počela goriti ova žarulica. I onda je počela još jače goriti i praktički, kao što vidite, jednaka struja prolazi kroz jednu i kroz drugu. Znači, to je model za slučaj kada ovdje uopće nema struje. Tu je struja minimalna, a energija spremljena u zavojnicu prelazi u energiju u kondenzatoru i obratno, to jest postoji jedna oscilacija energije između zavojnice i kondenzatora. Kako možemo to onda izračunati, kako možemo dobiti period tih oscilacija? Mi smo rekli da je bitna stvar kod računanja izmjeničnih strujnih krugova impedancija. Impedancija za otpor, impedancija za zavojnicu je I omega L, impedancija za kondenzator je 1 kroz I omega C. Sad u našem slučaju, koliko je omega? To su, na primjer, pitanja na koja vi trebate znati odgovoriti. Omega je po definiciji što? Što je to inače? Kako se to zove? Tako je. To je kružna frekvencija. Ali s obzirom na frekvenciju kao recipročnu vrijednost od perioda, kako se kružna frekvencija definira? 2 pi ni. Tako je. Ovo imate definirano čime? To znate odakle? Tako je. Kolika je frekvencija gradske mreže? Tako je, bravo. 50 Hz je ni. Koliko je volti u Americi? 110. Tako, 110. I kako ćete sada izračunati period za Thompsonovu oscilaciju unutar ovog strujnog kruga? To je Z je jednako 1 kroz 1 kroz ZL plus 1 kroz ZC. Ako zanemarimo ove žaruljice ovdje, ovo zanemarujemo i promatramo samo slučaj kad imamo zavojnicu i kondenzator zbog pojednostavljenja. I sada što možemo upotrijebiti da bismo izračunali period unutar ovakvog strujnog kruga? Kako možemo ovo sve skupa izračunati?
Pa, na primjer, možemo poći od ovakvog izraza za napad. Uzmemo apsolutnu vrijednost od toga i onda dobijemo efektivnu vrijednost za napon. Ona će biti jednaka efektivnoj vrijednosti za struju i apsolutnoj vrijednosti za impedanciju. Apsolutna vrijednost za impedanciju se može izračunati odavde. Sada mi možemo to napisati ovako, 1 kroz Z jednako 1 kroz I omega L plus I omega C. Drugim riječima, ovo ovdje će biti omega C minus 1 kroz omega L puta I. 1 kroz apsolutna vrijednost od Z će biti omega C minus 1 kroz omega L, isto apsolutna vrijednost. 1 kroz Z, apsolutna vrijednost, omega C minus 1 kroz omega L. Ok, sada vi vidite, u ovom našem slučaju, kada je I jednako nula, to onda znači da će U kroz Z biti jednako nula. Budući da je U 220, tamo 1 kroz Z može biti jednako nuli, to znači da će O biti jednako nuli. To onda znači da će omega C minus 1 kroz omega L biti jednako nuli. To onda znači da će omega kvadrat C biti jednako 1 kroz L. Odnosno, omega će biti jednako drugom korijenu iz 1 kroz LC. I to je Thomsonova frekvencija, koja se ovdje upravo poklapa sa frekvencijom gradske mreže, jer smo mi naš strujni krug tako ugodili. Vi ovdje tu oscilaciju ne vidite. Zašto? Zato jer se ona događa prebrzo, da bi je vaše oko moglo registrirati. Što se tiče eksperimenata, možemo imati još jedan eksperiment. A to je kako pokrenuti ove prstene uz pomoć magneta. Kako? Tako. Kroz prsten. Ništa se nije dogodilo. Čemu je problem? A kroz drugi prsten, zašto? Aha, dakle, ovo ima zarez. I onda, budući da ima zarez, što? Što? A kakav krug? Čega? Što kruži? Elektroni koji su inače u svakom metalu. Ne? Dakle, kao što vidite, ako provučem magnet, onda induciram struju. U ovom prstenu struja se sastoji od čega? Od elektrona koji su uvijek prisutni u vodiču, dakle od slobodnih elektrona. Naprimjer, imate metalnu strelicu i onog trenutka kad je ispustite, kroz strelicu će poteći struja. Nakon toga će strelica putovati kroz zrak i kad se zabije u metu, opet će putovati struja kroz nju. Što će jednostavno značiti da elektroni imaju neku inerciju, ne? I oni će, budući su slobodni, oni će putovati kroz strelicu i imat ćemo kratkotrajnu struju. Dobro. Sada sljedeći skup primjera se sastoji od konkretnih problema koji mogu doći na ispitu. Evo jedan sličan ovom što smo radili do sada. To je struja jakosti 20 ampera. Teče kroz bakreni vodič presjeka 10 kvadratnih milimetra i u centru kružne konture stvara magnetsko polje
od 170 ampera po metru. Kolika je razlika potencijala na krajevima ovog vodiča specifičnog otpora? Rho je 1,7 puta 10 na minus 8 ohm metara. Sad, kako bismo to izračunali? Pa, budući da ja ne pretpostavljam izvod svih formula, a ovo, to jest u ovom slučaju Amperovog zakona, i budući da se oslanjamo na niz formula koje već imamo, onda ćemo prepoznati da je magnetsko polje u centru kružnog vodiča dano ovakvom formulom. I što sad? Kako ćemo izračunati koliki je napon izazvao takvo polje? Ovo zakon će nam u ovom slučaju dati da je ovo je radijus. Nekako drugčije ćemo ga označiti, recimo radijus naše konture RK, a ovo neka bude otpor RI. Sada, koliki je otpor vodiča bilo kakvog? Vidite, ovdje mi znamo presjek vodiča, ne? Treba povezati otpor sa vodičem. To čak i ako ne znate, možete zaključiti. Specifičan otpor, ako je ovdje zadan, onda on nečem služi. Što znači specifičan otpor? To znači konstanta proporcionalnosti između otpora i onog o čemu otpor ovisi. Kada gledamo čemu će otpor biti proporcionalan, on će biti proporcionalan čemu? To je dulji vodič, to je veći otpor. Dakle, duljini vodiča. Biće obrnuto proporcionalan čemu? Presjeku, phi. Možemo napisati da je R jednako rho puta L kroz phi. Na taj način, kad to uvrstimo unutra, to je rho puta L kroz phi puta i. Što sad? Što se dalje s tim? Koliko je L? Koliko je ovdje relevantni L? Kolika je duljina vodiča? Kako? 171. Zašto? Duljina vodiča je opseg naše kružne konture, ne? Rho puta 2pi rk kroz fi. Koliki je rk? Rk je odavde i kroz 2h. Imaćemo na kraju pi kroz fi, to je pi rho i na kvadrat kroz fi puta h. I kad se uvrsti što smo zadali, to će biti 12,57 milivolti. Dakle, stvar je jednostavna. Samo treba malo zaključivati. Sada skočimo na termodinamiku. Imate frižider i vi možete točno izračunati na kojoj minimalnoj temperaturi ulazna snaga može održavati unutrašnjost hladnjaka. Sada, konkretan zadatak glasi ovako. Vaš frižider je u sobi na 298 kelvina. Sobna temperatura je 298 kelvina. Snaga vašeg frižidera je 100 vata. Vi trošite 100 vata kada frižider radi. U okolinu se predaje 350 vati. Upitnik je minimalna temperatura koju vi možete imati u hladnjaku za vašu hranu. Kako ćete to izračunati? Sjećamo toplinski stroj, entropija. Dobili smo da je omjer između rada i topline, omjer između rada koji mi ulažemo i topline koja se predaje spremniku, jednaka vanjskoj temperaturi kroz unutrašnja temperatura minus 1. Unutrašnja temperatura će biti omjer između vanjske temperature i omjera rada i topline plus 1. Sad, kako ćemo dobiti i kako ćemo izraziti rad? Koliko će biti rad? Rad će biti snaga u jedinici vremena 298 kroz 100 kroz 350 plus 1 će dati 2318 kelvina. Sad nešto iz mehanike. Imate jedan prsten oko vertikalne osovine. Na prsten djeluje sila od 120 N. Prsten je mase 5 kg. Sila diže prsten na visinu od 3 metra, od 0 metara. Kut djelovanja je 45 stupnjeva. Koeficijent trenja je 0,4.
za koliko sekundi prsten dolazi iz najniže u najvišu točku. Kako ćemo to izračunati? Što se tu događa? Postoji neka sila koja djeluje na prsten. Što to znači? To znači da ćemo najvjerojatnije imati gibanje sa ubrzanjem. Osim ako koeficijent trenja nije tako uštiman da upravo daje ukupnu silu nula, u tom slučaju nećemo imati ubrzanje, ali ove vrijednosti koje su ovdje zadane su takve da ćemo imati ubrzanje, a kod računanja ovakvih zadataka mi trebamo pretpostaviti da imamo ubrzanje zbog drugog Newtonovog zakona. Ono što ćemo tu imati je vektor sile trenja, težinu prstena, g, ubrzanje a. Sada na koji način ćemo postaviti ovu jednadžbu? F plus g plus f trenja je input a. Bravo. Dakle, f plus g plus f trenja je m puta a. I sad, kako ćemo dobiti vrijeme iz toga? Kako ćemo uopće izraziti skalarnu akceleraciju? Kolika je akceleracija kad gledamo skalarnu? Ovo možemo napisati na sljedeći način. Ne? Možemo cijelu stvar promatrati u projekciji. Je li tako? Ako promatramo u projekciji na vertikalu, onda ćemo imati da je f kosinus alfa, ako recimo ovdje stavimo alfa, f kosinus alfa, gore smo stavili 45 kao donji kut, ali za 45 to nije bitno jer u tom slučaju su ta dva kuta jednaka. F kosinus alfa je, kad se to napiše skalarno u projekciji, ma, g ima suprotni predznak od f-a, dakle, kad se prebaci na drugu stranu će biti plus, mg. Isto tako i sila trenja ima suprotni predznak od f-a. Što ćemo sad tu imati? Kako ćemo napisati silu trenja? Čemu je jednaka sila trenja u ovom slučaju? Kako? Puta put. Kako to? Zašto? Ne. Nego? Kako definiramo silu trenja? Sila trenja po iznosu je kad imamo bilo kakvu podlogu i recimo da promatramo neku silu koja pritišće tijelo s podlogu. Kako reagira podloga? Silom koja se zove reakcija podloge, ne? I sila trenja je onda jednaka, ako je to n po iznosu, ovo je n, sila trenja jednaka k puta n, ne? Sada što je u ovom našem slučaju n? U našem slučaju je n komponenta ove sile koja ovdje djeluje pod kutem, koja je okomita na osovinu. Ako je projekcija bila f kosinus, onda će ova komponenta biti f sinus alfa. Imat ćemo k f sinus alfa. Na taj način ćemo dobiti da je a jednako f kosinus alfa minus k sinus alfa minus mg kroz m. I što sad? Kako ćemo dobiti vrijeme? Što nam je poznato? Poznat nam je put. A ovo je jednoliko ubrzano gibanje. T je drugi korijen iz 2s kroz a. Ne? Mislim, ono što se ovdje podrazumijeva, to je da smo pošli od ovog izraza za put. Ne? U našem slučaju ovaj naš s je 3 metra. T je drugi korijen iz 2ms kroz f kosinus alfa minus k sinus alfa minus m puta g. Konkretno, to je 3,996 sekundi. Evo sad nešto što bi bilo relevantno za požar. Ako se temperatura apsolutno crnog tijela udvostruči, tada se maksimum spektra pomiče za iznos od 500 nanometara. Maksimum spektra se pomiče po iznosu i delta lambda je 500 nanometara. Kolika je konačna temperatura tijela? Kakav zakon imamo koji nam određuje maksimalnu distribuciju gustoće energije kod zračenja crnog tijela? U principu Plankov, da, ali je konkretno taj odnos koji je izvediv iz Plankovog zakona bio pronađen puno prije nego što je Plank pronašao svoj zakon i on ima poseban naziv prema čovjeku koji ga je otkrio. To je Wienov zakon koji nam kaže da je lambda maksimum puta temperatura
jednako konstanti C. Ta konstanta je 2,897 puta 10 na minus treću milikelvina. I sada što mi radimo? Imamo dvije distribucije. Jedna i druga. Svaka od njih ima neku valnu duljinu koja odgovara maksimumu te distribucije. I prema tome mi ovo možemo onda napisati kao lambda max 1 minus lambda max 2 da je jednako delta lambda koji je zadan c kroz t1 minus c kroz t2. No, budući da je t2 jednako 2t1, ćemo dobiti da je to c kroz 2t1. Dakle, t1 je c kroz 2 delta lambda, a to će biti jednako 2897 kelvina, što će već biti temperatura električnog luka plazme. I sada još jedan zadatak koji hoćete, hidrostatiku, mehaniku. Evo, jedan od ova tri. Odredite kinetičku energiju zemlje. Imamo kosinu ovdje. Na kosini je neko tijelo. Sad je pitanje kojom brzinom treba izvlačiti kosinu da bi tijelo padalo slobodnom padom. To je jedan od zadataka. I recimo imamo loptu koju smo zagnjurili pod vodu. Onda je puštamo i pitamo se do koje visine će lopta iskočiti iz vode. Ako zanemarimo realističnu viskoznost vode. Što vam se najviše sviđa od ova tri zadatka? Molim? Lopta, dobro, lopta. Kako ćemo izračunati visinu na koju je skočila lopta? Kako izračunamo, recimo, visinu sa koju smo ispustili neko tijelo ako znamo brzinu koju je tijelo udarilo o podlogu? Iz brzine znamo kinetičku energiju, ne? I onda izjednačimo kinetičku energiju sa potencijalnom energijom i na taj način dobijemo potencijalnu energiju. Znači, potencijalna energija nam je ovdje bitna kao polazna u našem zadatku. Poanta je ovdje da se neće lopta gibati jednoliko ubrzano u vodi. Kako možemo to napraviti? Recimo da je lopta na dubini od y metara, ne? Da iskoči iznad vode za h. I sad potencijalna energija će biti mgh iznad. Međutim, to će istovremeno biti i rad kojeg će vršiti gravitacija. Također ćemo imati drugi rad, mgy. To će biti jednako radu uzgona. To je sila uzgona puta y. Kolika je sila uzgona? Moramo specificirati radijus lopte i gustoću vode. To je 4/3 pi r na treću, rho puta y i puta g. Dakle, h će biti 4/3 pi r na treću rho minus m puta y kroz m. Na treću, tako. Hvala. To bi bilo to. Test. Osim dizajna je zamjenjivo robotima, umjetnom inteligencijom. Jedino dizajn, stvaranje nove stvari, to se ne može predati umjetnoj inteligenciji. I vaša budućnost dizajnerska ovisi o tome koliko ćete vi moći primijeniti matematiku, fiziku i tako dalje u vašem zaključivanju. Hoćemo dalje raditi ili za danas godinu? Još, može još.